Poštovane dame i gospodo, posebno sam počašćen ovakvim posjetom večeras i stvarno se ugodno osjećam gledajući ovdje ovako veliki broj mladih osoba, žena i muškaraca koje prisustuju u promociji ovoga dijela koje govori u većem svome dijelu o događanju pod imenom rat. Te rat, ta kratka riječ nosi u sebi nešto nevjerojatno. Kao dječak sam imao vrlo buljnu maštu i na putu do crkve u Donjoj Dubravi, iz Gornje u Donju Dubravu, uvijek sam beskrajno sam maštao. Jer osim mašte ništa nije preostajalo, osobno da smo bili siromašna obitelj koja je došla u Zagreb, i novac nije bilo, za dva dinara se moglo učlaniti u lokalnu biblioteku i ja sam vjerojatno pročitao sve što se moglo pročitati u toj biblioteci i uživao sam u svojim maštanjima. Ali nikada, ni na kraj mašte, nisam mogao zamisliti da će moj život biti ovakav kakav sam ga proživio. Moj život je nevjerojatan. Čak i moja supruga zna reći da nikad nije mislila da će se udati za policajca ili vojnika, još kao generala. To je splet nevjerojatnih okolnosti, ali kada prođem kroz život, tada sve više sam uvjeren kako je moj cijeli život bio priprema za domovinski rat. U teškoćama djetinjstva, neizvjesnostima, oskudicama, obvezi da moj otac, mi nismo imali nikakvo političko poznanstvo, niti bogatstvo, poznanstvo snažnih, ekonomski snažnih osoba. U životu sam morao sva vrata otvoriti svojom snagom i svojim znanjem, a nada sve svojom upornošću. Ja sam to i uspjevao. Do 1995. nisam značajnije razmišljao, od 1985. nisam razmišljao ratu, život mi je bio pored svega u prethodnom rečeno lijepo jer se zabavio sportom. Međutim, od 1985. do 1990. sam shvatio u kakvom sustavu živim. Moja namjera je bila biti profesor na fakultetu i postigao sam to, bio sam asistent 5 godina, ali tada sam se suočio s onim što do tada nisam poznavao. Samo zbog toga što sam Hrvat, moja budućnost od onih koji su o tome odlučivali, znači oni koji su o tome odlučivali, oni su procijenili da ja ne bi trebao postati profesor na Zagrebačkom sveučilištu. 5 godina mučenja i magistrirao sam protiv volje cijelog fakulteta na kojem sam radio kao asistent, ali tada mi rečeno da neću nikada doktorirati. A ako ne doktorirate, ne možete ostati. U tih 5 godina u meni se javio strašan bijes prema društvu u kojem sam živio, prema nepravdama s kojima sam se susretao, a za koje sam smatrao da apsolutno nema razloga da se te nepravde prelamaju preko mene. I na neki način sam spoznao kroz to sazrijevanje cjelokupnu našu povijest i mislim da sam shvatio koliko je tragična hrvatska povijest kroz ratove, koliko je tragično iscrpljivanje hrvatskih populacija, kako ti ratovi u biti nikada nisu ni predstajali, oni su se samo u određenim razdobljima vodili oružjima, u drugim razdobljima su se vodili ekonomski, politički i na sve moguće drugačije načine. I danas živimo u specifičnom obliku rata, iako imamo osjećaj da živimo u miru. Domovinski rat. Domovinski rat je nešto nevjerojatno. Domovinski rat u sebi nosi nevjerojatnu tragediju svih ljudi koji su u njemu sudjelovali, a istovremeno nosi nešto veličanstveno što će ostati zabilježeno, trajno zabilježeno u cjelokupnoj hrvatskoj povijesti. Tragedija je u tome, u opsegu rata koji je prekrio sve naše teritorije i zahvatio sve naše stanovništvo. Nisu samo ratom bili zahvaćeni jugoistočni dijelovi Hrvatske, isto tako, iako nije neposredno rat se
odvijao na prostorima sjeverozapadne Hrvatske, ali i ti dijelovi Hrvatske bili su u ratu u svakom obliku. Učešćem ljudi iz sjeverozapadne Hrvatske kao i svih ratom zahvaćenih područja, podjelom te tragedije smrti, ranjavanja, bolesti, obiteljskih nesreća i svega onoga što rat nosi. U isto vrijeme je ostvareno nešto što su generacije iščekivale. Uspjeli smo stvoriti svoju državu. To danas, evo, 24 godine nakon Domovinskog rata, pa jedno veliko broj ljudi, to je sve normalno. Danas je normalno što Hrvatska država postoji. Međutim, postavlja se pitanje kako to da 1000 godina nismo uspjeli obnoviti svoju državnost, nego je naša državnost bila ograničena životom sa drugim narodima u zajedničkim državama i u podređenim pozicijama s obzirom na moćnije narode koji su nam nametali svoju vlast. 1000 godina nismo uspjeli ovo što smo uspjeli u ovom Domovinskom ratu. Ima jedan vrlo jednostavan odgovor. Znači, prvi puta u ovoj 1000-godišnjoj povijesti ratova i tragedija, cjelokupna hrvatska populacija bila je na jednoj strani i cjelokupna hrvatska populacija je sudjelovala u obrani, oslobađanju naše domovine, ali i uspostavi sadašnje suvremene Hrvatske države. Kada promotrimo Drugi svjetski rat, tada vidimo kolika je bila podijeljenost hrvatskog naroda u Drugom svjetskom ratu, koliko se narod iscrpljivao u međusobnim sukobima s obzirom nametnute ideologije koje nisu rođene na ovim prostorima, ali su ovladale ovim prostorima i proizvele strahovite gubitke u populacijama, ali i sve ono što se poslije toga događalo. Nažalost, dok tih ideologija i danas značajno smo podložni mnogim podjelama. Mnogi koji su došli u Hrvatsku nakon što je ona završila rat i uspostavila svoju samostalnost, s nevjericom su razgovarali o tome kako je Hrvatska uspjela opstati. Pa mislim da i danas još uvijek najveći broj ljudi u Hrvatskoj nije svjestan toga vremena. Ja ću u najkraćim crtama vam to predstaviti. Znači, velikosrpski projekat predviđao je da Hrvatsku svede na vidno polje sa Zagrebačke katedrale. To bi bilo za nas katastrofalno. U isto vrijeme taj velikosrpski projekat godinama se razrađivao u sustavu Jugoslavenske narodne armije, prodajući se kao projekat opće narodne obrane i obrane od nekoga vanjskog neprijatelja. Međutim, tijekom cijelog postojanja bivše države sustavno se razvijao koncept budućeg osvajanja Hrvatske. I to danas, što se više odmičemo od toga vremena, što više činjenice izlaze na vidjelo, postaje potpuno jasno kako se nama suprotna strana pripremala na ovaj rat svih godina s ambicijom za uzimanje naših životnih prostora bez osnove. S obzirom da naš narod živi na svojim prostorima i mi se nismo pomaknuli na prostor Slovenije, niti na prostore drugih naroda, nego smo trajno i danas živimo na našem životnom prostoru. Kada uzmemo, znači, da je taj eskalacija toga rata počinje 87. godine pojavom Slobodana Miloševića, koji samo obznanjuje svojim govorom velikosrpske namjere koje su napisane u tada njihovim memorandumima. Ovi stariji će se sjetiti, mlađi to nisu doživljavali, neizvjesnosti koja je zavladala u Hrvatskoj, s obzirom da smo bili svjesni da jugoslavenska, ta nenarodna armija, stvarno nije naša armija, jer je on to i pokazivala. A i njezina struktura je dokazivala da ona nije, da ona stvarno nije hrvatska u ničemu. Potom kada nam je ta ista jugoslavenska armija izuzela naoružanje koje je Hrvatska kupila svojim novcem, naoružanje vrijednosti za 200.000 ljudi, gdje smo doslovno ostali goloruki već 90. godine. To je bilo stvarno jedno neizvjesno vrijeme, crno vrijeme pred nama, gdje se značajni dio populacije, možemo reći, neki bojao što ta budućnost nosi.
Međutim, i tada i danas potreban je jedan optimizam jer se mladi ljudi se ne boje. Obično neizvjesnost i strah ovladava starijim kategorijama stanovništva, međutim, mladi ljudi u sebi nose uvijek pozitivni duh i određenu vjeru. Tako je bilo i 90. godine. 90. godine, tih godina se na političkoj sceni pojavio Franjo Tuđman, što je isto tako nešto nevjerojatno. I vrlo često govorimo o Franji Tuđmanu kao čovjeku o kojem ću ovdje govoriti pozitivno, jer sam ga osobno imao prilike izuzetno dobro upoznati u svim njegovim aspektima političkog i vojničkog umijeća. Kao što možemo govoriti o svim pozitivnim rješenjima, možemo govoriti da se možda govori o ličnim pogreškama, ali sve to treba uzeti u kontekstu vremena u kojem se to događalo. 1990. godine u grad Zagreb se okupilo nešto preko 1700 mladih ljudi iz svih dijelova Hrvatske i Bosne i Hercegovine samo s jednim ciljem, obraniti novu mladu hrvatsku vlast koja je težila ka uspostavi suverene hrvatske države, demokratski organizirane. Znamo da suprotna strana apsolutno to nije prihvaćala i tu su se spojila dva koncepta. Koncept samostalne suverene hrvatske države sa velikosrpskim konceptom Velike Srbije. 1990. 1700. ali izdanaka cijelog hrvatskog naroda. Znači, došli su mladi ljudi iz svih dijelova Hrvatske i Bosne i Hercegovine i u monografiji koju sam napisao specijalno po ostrogi Rakitije, šteta što je danas sam pomnio, kada bih pročitao mjesta rođenja, nevjerojatno vidjeti mjesta rođenja svih tih mladih ljudi. Cijela Hrvatska i Bosna i Hercegovina, doslovno skoro svako selo, svaki grad, a danas sa žalošću možemo i sljedeće, kada gledamo pogibije pripadnika moje brigade, onda ćemo vidjeti isto tako jedna od ključnih knjiga, biće knjiga mjesta rođenja i mjesta pogibije hrvatskih vojnika, pa među njima i Tigrova, gdje smo apsolutno susrećemo se sa nečim što je dokaz junaštva i želje za stvaranje države. U ogromnom broju ljudi rođeni u sjeverozapadnoj Hrvatskoj izginuli su u istočnoj i južnoj Hrvatskoj. Isto tako, ljudi rođeni na jugu, u prostoru Dalmacije, Hercegovine i na prostoru Bosne, isto tako su izginuli na ratištima istočne Hrvatske, zapadno-slavonskog ratišta, Banovini, Lici i ostalo. Tako da je to jedan od, znači, mjesta rođenja i mjesta smrti naših poginulih hrvatskih vojnika govore o njihovoj hrabrosti i odlučnosti za uspostavu suvremene hrvatske države, gdje, a što su, nažalost, za što su žrtvovali svoje živote. U manje od 15 mjeseci, sa 1700 pripadnika specijalne policije jedinice za posebne namjene, izgradili smo vojsko do 200.000 vojnika. To danas generali i političari iz najvećih država svijeta s nevjericom slušaju. Jedan mali hrvatski narod, populacija od cirka 5 milijuna osoba s prostora Hrvatske i Bosne i Hercegovine, izgradila je vojsko od 250.000 ljudi, koja je u završnici imala 65 brigada, preko 50 samostalnih bojni, desetine samostalnih satnija i svu ostalu infrastrukturu. To je vjerojatno najveći vojni poduhvat hrvatskog naroda u cjelokupnoj povijesti, a koji se u isto vrijeme odvijao u kontinuirano i agresiji i ratu, gdje su naše postrojbe u najkraćem periodu morali izlaziti na linije ratišta i da bi već, možemo reći da je rat značajnije počeo tijekom ljeta 1991. godine, a da bi već krajem te godine pokrili liniju Vojšnice dugu preko 700 km, gdje je brigada do brigade bila raspoređena na frontu dugom preko 700 km. Po šumama, planinama, rijekama, dolinama, u uvjetima hladnoće, to je te godine zima bilo od 91. na 92. godine, zima je dobro hladna, vlažna i veoma teško bilo opstati u tim uvjetima na linijama frontova. Međutim, hrvatska vojska je uspjela zaustaviti nabiranje neprijatelja koji je zauzeo skoro 30% našega teritorija. Ali moram naglasiti ovo,
znači hrvatskog stanovništva i gdje se tijekom 50-ih gdje se prije tijekom posljednjih stotinu godina promijenila struktura stanovništva, ali na izrazito na štetu hrvatske populacije. Tako da, znači, naseljeno stanovništvo nehrvatskog porijekla, pretežno srpskog porijekla i prazni prostori su oni dijelovi tih 30%, 29-30% teritorija koje smo izgubili u prvoj fazi rata. Znači, u početku imamo mnogo više vojnika nego što imamo oružja. Početkom rata na linije fronta šaljemo autobuse vojnika gdje su u autobusima dva vojnika s kalašnikovom i na linijama frontova se preuzima oružje iz ruke u ruku, a iscrpljeni bolesni se vraćaju kući. Znači, mi imamo samo onoliko oružja, to jest nemamo čak dovoljno oružja niti za ljude na linijama frontova. Da bi vam slikovito pokazao koliko je naša oro spremnost bila u smislu posjedovanja oružja, govorit ću vam o siječnju 1991. godine, 24. na 25. siječnja 1991. godine, najavljena je intervencija Jugoslavenske armije i vojni udar na Zagreb. U to vrijeme, ja ću govoriti samo o mojoj zoni odgovornosti, zona odgovornosti specijalne postrojbe Rakitje je sjeverozapadni, ovako, jugozapadni sektor, to je jedna četvrtina obrane grada Zagreba. Da bismo obranili četiri mosta i spriječili prodor jugoslavenskih tenkova i prodor njihove vojske preko Save, mi smo posjedovali 52 ručna bacača, 52 ručna bacača i 380 granata. To je smiješna količina. U vođenju rata to je zanemarivo. Znači, sa 52 ručna bacača i 380 granata, mi praktično nismo imali niti dovoljno granata kako bi mogli isprobati kako djeluje to oružje. Isprobali smo tri vrste bacača u Samoborskom gorju. S obzirom da je u to vrijeme većina nas vojnički neškolovana i nismo poznali tehničke karakteristike svih oružja, otišli smo u Samoborsko gorje, izabrali jednu stijenu na udaljenosti 300 metara i isprobali tri vrste ručnih bacača. I tada smo se uvjerili da je ručni bacač RPG-7 da prodire u stijenu skoro 70 cm. I tada smo bili sigurni da ćemo sa takvim oružjem razbiti svaki jugoslavenski tenk koji nas napadne. To se i u ratu potvrdilo. Ta vrsta ručnih bacača je jedna od najopasnijih sredstava za blisku protuoklopnu borbu i danas se u mnogim ratovima u svijetu to sredstvo koristi. Pored toga, to su nam bila najteža i najjača sredstva, svi smo bili naoružani sa kalašnikovima, a svi pripadnici specijalne policije imali su osobno naoružanje pištolj. Jugoslavenska vojska je odustala od intervencije, zbog toga tada ovi stariji koji se sjećaju, tada je grad Zagreb pokazao odlučnost obraniti se po svaku cijenu. Raskršća su bila pokrivena tramvajima, kamionima, autobusima. Tada se studenti masovno javljaju, dolaze tada starci za nas, ovakvi kao što smo možda mi danas, dolaze ljudi od 60-70 godina s kojim su se žrtvovali i ostalo. Znači, Zagreb je obranjen. Najveći broj ljudi u Zagrebu nije bio svjestan kolika se prijetnja tada nadvila na grad Zagreb u siječnju mjesecu 1991. godine. Neizvjesnost je trajala još određeno vrijeme kada je Jugoslavenska armija, njihova kontraobavještajna služba i sve ostale institucije srpske politike pokušavaju izazvati incident kako bi opravdali agresiju armije na nas. Imate tri događaja koji se događaju slijedno. Imate događaj u Pakracu, znači prvi na drugi ožujak, imate događaj u Plitvicama 31. ožujka i događaj u Borovom selu isto prvi i drugi svibanj. Što znači svakih 30 dana događa se jedan od pokušaja izazivanja sukoba s ciljem izazivajući tada
prvenstveno hrvatsku policiju, jer u to vrijeme postoji samo hrvatska policija, u to vrijeme još ne postoji hrvatska vojska, pokušavajući stvoriti situaciju gdje bi se dogodilo dovoljno veliko krvoproliće koje bi bilo argument da jugoslavensko predsjedništvo vrh armije pokrene sve to, te da ima alibi pred svijetom. Međutim, u sva tri događaja hrvatska policija pokazala izvanrednu profesionalnost i samo se sukobila sa terorističkim grupacijama, ne ulazeći u sferu civilnu, ali nažalost u Borom selu smo vidjeli kako je bila postavljena zasjeda, kako su uništeni i kako su nemilosrdno masakrirani hrvatski policajci. Isti događaj trebao se dogoditi i na Plitvicama. Međutim, na Plitvičkim jezerima zasjedu su planirali u ranu. Mi smo došli u cilj zore po mraku i po magli i nisu su na ovom uspjeli i razbili smo ih. Međutim, ta tri događaja, Pakrac, Plitvice i Borovo selo, su već tada jasno učvrstili odluku predsjednika Republike da se pristupi stvaranju zbora Narodne garde i predsjednik Republike nas saziva, te na naše iznenađenje izgovara rečenicu: gospodo, mi moramo izgraditi vojsku, policija nema dostatnu snagu da bismo se obranili, da bismo stvorili državu. Pristupa se stvaranje prvih četiriju gardijskih brigada sa nevjerojatnim zonama odgovornosti. Prva gardijska brigada još uvijek ima zadaću obraniti grad Zagreb od bilo kakvog oblika agresije. Druga gardijska brigada treba pokušati boriti se na Banovini. Treća boriti se u Slavoniji, a četvrta u Dalmaciji. To su nezamislive zone odgovornosti. Za takve zone odgovornosti potrebni su najmanji korpusi, pa i armije, da bi se borili na tako velikom prostoru. Međutim, te četiri gardijske brigade, dio dragovoljaca i određenih lokalno organiziranih snaga, uspjeli su izdržati nalet te agresivne vojske, pobunjenog srpskog stanovništva u Hrvatskoj, i mi smo izdržali do kraja 1991. godine. Prilomno razdoblje je listopad iste godine. Početkom listopada 1991. godine neprijateljske snage su 30 km od Zagreba. Ovdje, na ovom prostoru, su se moglo čuti grmljavinu topova na linijama frontova. Znači, doslovno cijeli grad Zagreb je mogao čuti vođenje borbi na 30 km koje su se događale. Na prostoru Slavonije, Banjalučki korpus, pobunjenici i teroristi u to vrijeme su pokušali ući u Podravsku Slatinu. Znači, doslovno, još je preostalo desetak, možda 15 km do mađarske granice. Da bi Slavonija bila odsječena, bilo mi je potrebno još i 10-15 km. Bili su na ulazu, pred Zagrebom su bili. Ušli su skoro u Karlovac. Borbe se vode na ulazu u Karlovac, maksimalno 15 km od slovenske granice. Kada pođete dalje, spustit ćemo se dolje na Maslenička uzbrela, znači presječena je na Maslenici Hrvatska, već kontinentalno presječena, odvojena je sjeverna Hrvatska od južne Hrvatske. Ako se spustimo malo niže, borbe se vode, znači neprijatelj ušao Zadar, borbe se vode na 2 km do mora. Borbe se vode na Šibenskom mostu, gdje hrvatske snage uspjeva odbaciti, a crnogorske i srpske snage su došle sve do korijena Stona. Znači, početkom listopada još im je bilo potrebno 50-60 km na pet pravaca da Hrvatsku izlome u pet dijelova. Međutim, naše obrambene snage, hrvatska vojska, hrvatska policija, dragovoljci, uspjeli smo izdržati to i prezimiti tu jako tešku zimu. Jedna slika koja se veoma često sjeti tada kao pomoćnik za kopnenu vojsku načelnika glavnog stožera, u siječnju mjesecu obilazim zagrebačke bolnice. Zagrebačke bolnice su pune, ali ne samo zagrebačke bolnice, sve hrvatske bolnice su pune ranjenika. Ta slika, ne znam koliko je ona zabilježena kamerom, ali nestvarno izgledala,
uvjetima hladnoće, zime, vlage na linijama frontova. Sljedeće godine, 1992. 1993. 1994. godinu, cjelokupna Hrvatska izdvaja ogroman novac. To je isto nešto što ćemo se ne govori. Izuzetno su male mirovine, izuzetno su male plaće i u biti rad se materijalno smislu. Znači, šiva se na stotine tisuća uniformi. Jer nikom nije dovoljna jedna uniforma. Jedna uniforma mora imati barem dvije, da je jedna mokra, da je da obučete nešto suho. Tijekom rata sa šivenjem je nekoliko milijuna uniformi ili nabavljeno. Naša vojska narasta, naša vojska narasta na nevjerojatnoj motiviranosti mladih ljudi. Znači, ono što sam osobno doživio, nešto je nevjerojatno. Nevjerojatna je hrabrost ljudi koji su bili spremni žrtvovati život, a da iza njih nije nitko hodao s pištoljem. Da nije postojala kazna smrti za dezerterstvo. Da nisu bile postojale prijetnje zatvorom ukoliko napustiš liniju bojišta. Znači, najveći dio naše vojske borio se dobrovoljno sa osjećajem moralne odgovornosti. Moralne odgovornosti, svjestan da ukoliko izgubimo bitke na linijama frontova, da će tada izgoriti naši gradovi, naša sela, i da će tada cijela Hrvatska doživjeti ono što je Hrvatska doživjela na okupiranim prostorima. Praktično okupirani prostori su etnički očišćeni, Hrvatska stanovništvo je protjerano, a i pod međunarodnim snagama je pobijeno nekoliko stotina ljudi na zločinački način, pretežno starije populacije koja nije htjela napustiti svoja sela. Nažalost, danas o tome, danas se pokušava izjednačiti krivnja i svjedoci smo kako, nažalost, naši javni mediji zloporabe demokraciju koju smo mi stvorili. Demokraciju na ovim prostorima stvorila je Hrvatska vojska i Hrvatska policija. Da bi danas tu istu demokraciju okretali protiv nas, pretvarajući laži u istine, zbunjujući mlade ljude i promovirajući neistine po svijetu. Domovinski rat je bio obrambeni nadasve, a potom je slobodilački rat Hrvatske policije, Hrvatske vojske, to jest cijelog naroda. Vrhunac moći naše vojske je krajem 1994. godine, ulazak u 95. godinu, naša vojska je izrasla u izuzetno snažnu, motiviranu, profesionalnu vojsku koja je iskustvo stekla na svojim greškama i, nažalost, vjerojatno jednoj trećini poginulih, koji možda velik broj njih ne bi poginuo da smo imali adekvatno vrijeme za uvježbavanje, stjecanje iskustva sa svim oružjima, da smo bili svjesni odmah koliko je razorno neprijateljsko topništvo, neprijateljska avijacija i sve to, ali iz tog razloga smo platili cijenu i stekli najgore iskustvo na vlastitoj koži s mrtvim i ranjenima. Međutim, to nije obeshrabrilo Hrvatsku vojsku. Tada vam se pojavljuju nevjerojatni mladi zapovjednici. Spomenuli ću reći svojeg današnjeg ministra branitelja Tome Medveda, koji je živ, ali bio ranjen tri puta, zatim Damira Tomljanovića Gavrana, rođenog na Velebitu i poginulog na Velebitu. Zatim cijeli niz mladih ljudi u prostoru Slavonije, koji su s nevjerojatnom hrabrošću branili Vukovar do pada. Zatim od svih onih koje je teško nabrojiti, koji se nisu htjeli dati istjerati iz svojih sela, nego su se branili svoja sela i svoje kuće do kraja i branili ih u nevjerojatnim uvjetima. Prisjetiti se recimo jednog Nuštra do kojeg je samo postao jedan uski put, jedan prokop pored ceste da bi se došlo u Nuštar, međutim obrana Nuštra se nije htjela povući, Nuštar nikada nije pao. Taj rat je veličanstven. Zbog toga što je Hrvatska obranjena i što smo postigli ono o čemu smo samo sanjali. Međutim, niti u jednom trenutku Hrvatska vojska nije, ja nisam nikada čuo izgubit ćemo rat. Riječi izgubit ćemo rat, ja
tome ratu od početka do kraja, ja nikada nisam šio. Mi smo apsolutno vjerovali našu pobjedu. Završit ću. Ogromno oduševljenje, ogromni motiv i nevjerojatan ideal koji je u sve te mlade ljude ugrađen na obiteljskim razinama, to uvijek u ratovima izgori u velikoj mjeri. Rat, smrt, ranjavanje, bolest, hladnoća, sve to djeluje. I činjenica je da smo mi izrazito potrošili svoju vojsku tijekom Domovinskog rata. Ta vojska u neizmjernom svom idealu vjeruje kako će ratom biti sve riješeno i da će se ideali ostvariti, međutim ratom je ostvareno jedno, država je obranjena, država je oslobođena. Međutim, tada se susrećemo sa stvarnošću i sa svim onim što je prisutno u svim narodima svijeta. Susrećemo se sa negativnim aspektima ljudske psihologije, sa mnogima koji su taj rat iskoristili, ali susrećemo se sa nečim što ću tu danas prvo naravno, glasno reći. Susrećemo se sa nečim što je smišljeno još za vrijeme Domovinskog rata. Oni koji su bili stariji od 50 i više godina, koji nisu imali obveze ući u rat, niti podnositi terete rata i odgovornosti, umjesto da su iskoristili vrijeme rata kako bi dodatno podignuli organizaciju Hrvatske države, a to su vjerojatno oni koji nisu željeli Hrvatsku državu, iskoristili su to vrijeme kako bi stvorili pretpostavke koje su nažalost traumatizirale naš narod i zadnjih 20 godina, pa i nas intenzivno nas traumatizira to sve skupa. Međutim, nada sve vrijedali staknuti neke od najvažnijih momenata. Jedna od najvažnijih odluka predsjednika Franje Tuđmana bila o tome kako svaka županija, svaki grad i doslovno svako selo pa i svaki otok mora sudjelovati u obrani naše domovine, tako da su mobilizirane brigade iz svih županija. Da pače, otoci su dali svoje otočne bataljune ili satnije, zavisno od broju stanovnika na otocima. U obranjenom ratu svi su sudjelovali. Evo, recit ću jednu crticu iz Istre. Nikada me niko nije prozvao, ja sam jedan od onih koji je mobilizirao istarske brigade i ljudi nisu baš bili sretni. Gledati rat, gledati kako gori Lika, Slavonija ili Dalmatinsko zaleđe ili Banovina preko televizije zlokobno je djelovalo na sve one koji su to promatrali, a i Istra je morala krenuti prema Linci. I ja sam taj zadatak imao i morao sam to objasniti ljudima koji su mobilizirani. Jedna skupina od njih, jedno 500 ih je bila na jednom igralištu, sjedili su na travi, ja sam hodao između njih i pokušao im objasniti zašto moram ići u rat. I tada sam se sjetio jedne rečenice koja mislim da im je prodrla u dubinu svijesti. Rekao sam sljedeće, gledajte, preko televizije možete vidjeti rat, možete vidjeti kako gori Lika i drugi dijelovi Hrvatske. Na vama je odgovornost. Ako vi ne krenete u rat, onda će rat doći k vama i izgorit će i Istra. Izgorit će vaši domovi i stradat će i vaše obitelji. I to su ljudi shvatili. To govorim zbog toga što je Istra prostor koji vrijedi nas naglašavati. Znači, vojne postrojbe u Istri koje su podizane davale su najveći stupanj mobilizacijskog odaziva u Hrvatskoj. Tako da, upravo stanovljeno, znači, muška populacija Istri vrijedi istaknuti s obzirom na to kako je visok stupanj odaziva na mobilizaciju bio. Što ne znači da osporavam druge, ali Istra nije bila u ratu, ali hoću naglasiti taj moment, isto vrijedi za Zagorje, Podravinu, Međimurje, područja koja nisu osjetila rat, ali su u tisućama ljudi sudjelovali u rat i podijelili tu tragediju smrti, ranjavanja, obiteljske nesreće i svega onoga što rat ostavlja za sebe. Znači, svi su morali u ratu sudjelovati, svi su morali osjetiti tragediju rata i svi imaju pravo reći, svi dijelovi Hrvatske, da su doprinijeli o samostaljenju Hrvatske države i današnje Hrvatske države. To je jedna velika ideja, velika žrtva i ona je ostvarena.
dalje, organizacija, niz odluka predsjednika Republike kojeg se danas previše često ne spominje, međutim ovdje u ovim prostorima mi ga vrlo često govorimo o njemu. Kao mladi ljudi znali smo predsjedniku predlagati nešto što bi vjerojatno rezultiralo mnogim lošim događanjima. U prosjeku koji je stariji od nas 20 godina. Znači, ponovit ću, imao sam priliku osobno poznat predsjednika Republike. Javno predstavljanje je vrlo nepravedno. Predsjednik je bio jedan izuzetno tolerantan čovjek, bez obzira kako ga ja danas javno predstavljali. Imao je običaj u procesu donošenja svojih odluka konzultirati se sa većim brojem ljudi, iako je na kraju on sam donosio tu odluku. I imao je snage provesti nešto što vjerojatno nitko nije očekivao, najmanje naš neprijatelj. Imao je snage u tim nemogućim uvjetima motivirati do tada podijeljenu Hrvatsku da zajednički ratuje. Nešto što nije nikome uspjelo 1000 godina. Znači, podijeljena Hrvatska. Hrvatska podijeljena podijeljena tijekom Drugog svjetskog rata. Ta Hrvatska zajedno ratovala. Nije to bilo u početku lagano. To sam i napisao i o svom osvemu. Mi koji smo 90. godine stali u obranu Hrvatske, bili smo traumatizirani kad je predsjednik Republike pozvao da nam se pridruže svi Hrvati iz Jugoslavenske narodne armije, s obzirom da smo godinu dana bili na suprotnim stranama. A mi kao pripadnici specijalnih postrojbi iz Zbora narodne garde smo imali najveću rezervu jer je armija bila neusporedivo snažnija. I to je za nas bila trauma. Čak u početku to nismo prihvaćali. Međutim, potrebno je to razumjeti. Taj poziv da se svi Hrvati iz Hrvatske, ali i svijeta uključe u obranu, isto je još jedno svehrvatsko dostignuće, jedan nevjerojatan uspjeh naroda koji je stoljećima bio podijeljen pod drugim državama, pod drugim vlastima, pod drugim ideologijama i sustavima vrijednosti. A što govori ipak o tome da je hrvatski narod jedinstven, da je to jedna jedinstvena kultura, da se ona uspjela sačuvati bez obzira koliki dio naroda bio pod Austrijom, koliko je bio pod Turskom, koliko je bio pod Mletačkom ili nekom drugom vlašću, Mađarskom ili bilo širom. Znači, nacionalna kultura, nacionalni običaj i nacionalna vrijednost nije se izgubila i omogućila je da svi mi zajedno obranimo našu domovinu. Po završetku rata, znači, podsjetit ću, oni koji su bili zagovornici, protivnici demokracije, oni se najbrže preslaže i postaju najveće demokrate. I ti koji su bili protiv demokracije, tada od završetka rata do danas nas uče demokraciji i nas koji smo stvorili pretpostavke za razvoj demokracije. Dovoljno se samo vratiti 20-30 godina unazad pa vidjeti tko je bio za represivne režime, tko je sudjelovao u represijama i sve drugo, da bi danas oni njihovi glasnogovornici bili najveći zagovornici demokracije, a mi smo nekakve nazadnjačke snage koje one ne znaju što je budućnost. Međutim, bez obzira na sve, Hrvatska ide dalje i mnogo toga nas čini nesretnima, međutim, ratne generacije su sazrele, ti mladići iz 20. godina koji su imali tada 20. godina, 90. danas imaju već 50. A mi koji su bili malo stariji, već smo ušli u 70-ljeće i hrvatski veterani su danas zrele generacije koje u najvećoj mjeri razumiju i ratu kroz koji su prošli i stvarnost u kojoj živimo i svijest o tome koliku smo snagu uspjeli proizvesti suprotno volji cijeloga svijeta. 91. sve svjetske službe nam prognoziraju kraj u roku 2-3 mjeseca. Rekao sam vam koliko su bili blizu svoga cilja.
ali mi nismo imali što izgubiti, mi smo se morali obraniti, mi smo morali preživjeti ili nestati. I ta spoznaja da ukoliko linije frontova puknu, da ćemo tada nestati. Znači, apsolutno nas je ujedinila i dala nam je neizmjernu snagu. Iskustvo Domovinskog rata pouzdano govori sljedeće. Znači, ta najveća vrijednost zajedništva hrvatskog naroda iz Domovinskog rata se mora očuvati po svaku cijenu, bez obzira što mnogi dijelovi našeg naroda i populacije traumatizira povijesno sjećanje na Drugi svjetski rat i na mnoge tragedije Drugoga svjetskog rata. Međutim, ono što je naš neprijatelj igra, na čega je igra od 90. na to igra i danas. Na sve moguće načine želi se podijeliti hrvatsko nacionalno biće, da bače želi ga se suprotstaviti, želi se proizvesti, srušiti našu snagu i rušiti našu državu na sve druge načine. Danas sam bio u Hrvatskom vojnom učilištu i osjećao sam se jako dobro. Iako meni to ne pokazuje previše. Danas je lijepo otići i vidjeti Hrvatsku vojsku, vidjeti mlade hrvatske dočasnike i časnike, vidjeti one koji su i danas spremni stati u obranu Hrvatske, kao što sam apsolutno siguran da bi najširi slojevi mladih ljudi i danas kada bismo se našli u krizama kako smo se našli 90. godina osjetili moralnu odgovornost i stali u obranu Hrvatske domovine. Završit ću sa ovim. Danas često znam držati predavanja po školama i moja predavanja uvijek počinju sa temom domovina. Zbog toga što želim svoj djeci koja raste u hrvatskim školama objasniti pojam domovine i ne želim nijedno dijete dovesti u situaciju da ne osjeti ljubav prema svojoj domovini i da se ne osjeti sigurno u svojoj domovini. Svako dijete ima pravo reći ovo je moja domovina i da pače svako dijete koje živi u Hrvatskoj, koje nije obvezujuće hrvatske nacionalnosti, ima pravo reći ovo je moja domovina. To govori zbog toga što u sastavu 1. gardijske brigade su ratovali pored Hrvata koji su činili sigurno 95% populacije, sve ostale nacionalne manjine. Pa ne treba izbjeći niti to. I određen broj pripadnika srpske nacionalne manjine ratovaju u sastavu hrvatske policije i vojske i dogodila se pogreška, a to je što se nije naglasak stavio na te koji su iskazali lojalnost svoje državi, nego su nažalost priliku dogovorili da javno progovore upravo oni koji su sudjelovali u agresiji na našu domovinu. Snaga naše domovine u budućnosti će biti u zrelosti i razumijevanju i spoznaju tome da je najvažnije zajedništvo, a svatko ima pravo voljeti svoje djedove, svoje pretke i poštivati svoju prošlost, svojih obitelji. Najveća vrijednost je naša domovina. Ona je garancija budućnosti mlađih generacija, iako to mnogi danas možda i ne razumijevaju. Ali evo, suočen sa mladim ljudima iz obnove i svima ovdje, većinom ovdje mlađim ljudima, ja sam sve uvjereniji kako smo traumu rata i poslije ratnu traumu u velikoj mjeri smo nadišli i da mlade generacije sve snažnije sudjeluju u razvoju naše domovine i preuzimaju svoje uloge i svoje odgovornosti. Evo, hvala vam.
nastup propustila najaviti prije govora generala Lucića, pa ih pozivam sada da izvedu skladbu na Omiškoj stijeni nastalo za vrijeme rata, Hrvatskog domovinskog rata 1992. Hvala vam svima.